razorena lica, osmjesi od uha do uha i pjevanje na sav glas. Svime ovime sinoć je Doris darovala svoju vjernu splitsku publiku. A postoji li nešto što bi ova miljenica publike sama voljela na dar? Ili, kako kaže pjesma, njoj za sreću malo treba. Malo nečijeg vremena, malo nekog osmijeha, malo nekog razgovora, malo druženja, malo srca. Jedino čega treba puno i beskrajna ljubav. A ljubav je upravo i bila pokretač humanitarne akcije u kojoj su Splićani ponovno pokazali kako je njihovo srce veliko. Mi danas skupljamo za udrugu Ja kao Jako. Jakova su svi poznavali, njegovu borbu, tešku životnu borbu koju je nažalost izgubio. Ostavio nam je u nasljeđe to da se trebamo boriti i pomagati onima kojima je najpotrebnija, to su djeca oboljela od malignih bolesti. Doris na pozornici, ali i samoj akciji priključio se i Žak Houdek, kojemu je njegova obitelj uvijek na prvom mjestu. U idućem šopingu svakako se moram pozabaviti sa rođendanom moje Sofi. Ona će za 10 dana napuniti 13. Rekla je da nam prepušta da ju iznenadimo, nije bilo nikakvih narudžbi, a u stvari je tak i teže. Ne sumnjamo da će tata Žak biti na razini ovog važnog zadatka, jer šoping je uvijek najslađi kada kupujemo rođendanske darove onima koji su nam najmiliji.